Titan Drive. Ovdje sam sve napisala, ispravila riječi i ove popuna malo. Okrenute bile su riječi. Da. He's happy, she's scared, he's tired, she's sad. She's worried, she's happy, he's angry, he's tired, he's sad, he's thirsty. Ona je zabrinuta, ona je sretna. On je ljud, on je umoran, on je tužan i ona je žedna. Da. A sad sljedeća? Ovo sam isto spojila ovo sa svime. Dobro, što je trebalo tu? Znači da spojiš odgovarajuće pod jedan sa brojevima, sa slovima. Da, s tim. Hajde dalje. Is she sad? No, she's happy. A tu smo trebali što da uradimo? Da popunimo isto ove male ovdje i da napišemo pravilne riječi. Da pravilno ih napišemo, da pronađemo tamo na toj slici šta odgovara nekome. Da. Uh-huh. Is he hungry? No, he's thirsty. Is she scared? No, she's tired. Uh-huh. To je za baku? Da, is he happy? No, she's angry. Je li ona tužna? Misli se na koga? O kome pričamo? Prvu da, sliku? O mami. Uh-huh. Je li ona tužna? Ne, ona je sretna. Da. Drugo, tata. Da li je on gladan? Ne, on je žedan. Uh-huh. Sad pričamo o nani. Mm-hmm. Da li je ona uplašena? Ne, ona nije uplašena, ona je umorna. Sad pričamo o djeci. Da. Je li on sretan? Ne, on je ljut. Da, to je to bilo za naša lekcija. Da.